Hrvatsko katoličko sveučilište proslavilo je svoj dan akademskim činom 3. lipnja. Svečani program održan je u dvorani Auli Magni. Nakon uvodne pjesme i pozdravnih riječi, prisutnima se obratio veliki kancelar Hrvatskog katoličkog sveučilišta, zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. U slavlju dana našega sveučilišta zahvalno obnavljamo u svom srcu spomen na polazišta, te s nadom upiremo pogled prema budućnosti. Činimo to nošeni svjetlom koje kao vjernici prepoznajemo u Isusu Kristu, u istini njegove radosne vijesti, u radosti koja je on sam. Tako se u sloganu Hrvatskog katoličkog sveučilišta Lux Vera sažeto susreću svjetlo i istina, a plod toga susreta uvijek je radost. Rektor Željko Tanjić istaknuo je uspjehe sveučilišta u ovoj akademskoj godini. Bili smo aktivni u izradi novih kurikula povijesti, sociologije i hrvatskog jezika. Kroz djelovanje našeg sveučilišnog kapelana i Centra za psihološku pomoć. I prije svega kroz naše studente koji su svojim marom i zalaganjem od studija do volontiranja, aktivnostima u studentskim udrugama i na skupovima, u zborovima, svojim studentskim listom koji je ovih dana izašao, kao i fotografskim natječajem, pokazali da su zapravo najbolji nositelji i darovatelji nade. A sve to ne bi bilo moguće ostvariti bez mnogih vrijednih djelatnika koji svojim radom omogućuju ostvarivanje svih ovih postignuća. U ime predsjednika Sabora okupljenima se obratio akademik Željko Reiner, koji je pohvalio rad sveučilišta. Hrvatsko katoličko sveučilište obavlja svoju zadaću s ozbiljnošću i odličnim rezultatima, uvijek vjerno svom motu Lux Vera, dijeleći s drugim sveučilištima napor kojeg zahtjeva obrazovanje i istraživanje, imajući na umu odgovornost svojeg posebnog identiteta koji se sastoji u stalnom pozivanju na svjetlo Božje riječi i učiteljstvo crkve. Lekcijo magistralis o katoličkim sveučilištima i budućnosti visokoškolskog obrazovanja održala je Izabel Capeloa-Gil, rektorica Portugalskog katoličkog sveučilišta i predsjednica Međunarodne federacije katoličkih sveučilišta. What is the university for? The question is far from rhetorical. At a time when millennials are self-taught on the internet, when the beacons of corporate success, such as Steve Jobs, Bill Gates, or John Mackey, are proud university dropouts, and when an education is confused with professional skills. Universities, and Catholic universities even more so than others, are tasked with educating individuals with the intellectual tools to understand, analyze, solve problems, and shape a future that supports the dignity of life, human and that of the planet. Obratila se i predsjednica Rektorskog zbora Republike Hrvatske i rektorica Sveučilišta u Zadru, Dijana Vican. Slavimo sveučilište koje je, evo, u svom 13-godišnjem radu našlo svoje pravo mjesto u našoj sveučilišnoj zajednici i koje je svojom misijom i strategijom preuzelo i društvenu odgovornost glede boljitka i napretka Republike Hrvatske. Dijelimo danas s vama zadovoljstvo i radost sa svime što ste postigli, svime onime što vas je do danas učinilo prepoznatljivim, ne samo u zemlji, nego i u inozemstvu, onim što vas u vašem profilu čini posebnim, ne samo redovita djelatnost, nego sve vaše konferencije, tribine, gostovanja, studentske aktivnosti. Radosti nas razvoj izdavačke djelatnosti Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Uslijedila je dodjela rektorovih nagrada za doprinos razvoju sveučilišne zajednice, za promicanje katoličkog identiteta sveučilišta te za akademsku izvrsnost. Kardinal Bozanić osvrnuo se na napredak sveučilišta od osnutka do danas. Sjećam se začetka rođenja i sad vidim rast. Rast i to osobito što se širi. Evo, i vaš studij komunikologije je jedan korak veoma velik naprijed. I želim
upravo da vi budete oni koji ćete pokazati nešto novo i na tom području, u Hrvatskoj, a onda se to širi odmah i izvan Hrvatske. Rektorica Capiloa Gil podijelila je svoje dojmove o Hrvatskom katoličkom sveučilištu. I think it is a great endeavor, a very worthy project, and I think you have achieved so much in 10 years, and we can really see that it is a project that is evolving, expanding, moving into the areas that really matter to the future of our world. So I'm very pleased to be here, and I wish the university and its community all the best. Rektor sveučilišta rekao je koji su planovi za budućnost. Planova ima puno, bilo od projekata, bilo od novih studija, bilo razvoj doktorata, a ponajprije sigurno u ovoj situaciji demografskih izazova želimo sve učiniti da što više studenata dođe na naše sveučilište. Evo, i vi ćete nam naravno pomoći da ih još bolje privučemo. I zato sam sretan da smo mogli danas slaviti ovaj naš dan sveučilišta u ovako lijepoj i svečanoj atmosferi svi zajedno.